Milo moje, milo moje, milo mame svoje. Uz neke od najvećih hitova Miroslava Škora, a pod zvjezdanim nebom uživali su brojni Dubrovčani i ljubitelji slavonskih zvuka. Dosta je godina prošlo od nekog zadnjeg nastupa. A čujte, to je normalno, u svakom poslu pa i u mom ima uspješnijih i manje uspješnih razdoblja. Čovjek ide tamo gdje ili ima nekakve rodbine ili ga zovu. Ja nemam rodbine ovdje nikakve. Škorova glazba i ova je put naišla na pozitivan odgovor od strane publike. A kantautor se ovom prilikom osvrnuo na napis koji ga povezuje s vrstom glazbe koja se nedavno izvodila na taraci Umjetničke galerije Dubrovnik. To je u stvari i bio jedan od glavnih razloga zašto sam prihvatio nastupiti u jednom prostoru u kojemu stvarno inače ne nastupam. Nemam ništa protiv, da pače i ugostiteljski objekti su mjesto gdje se može čovjek lijepo proveseliti i napraviti dobru atmosferu, ali jednostavno nemam repertoar, zato i u principu mi radimo daleko drugačije prostore. Glazbenik je ovim putem odgovorio na prozivke kako i njegova glazba spada pod takozvane cajke. Čini mi se da je neko stavio to sve skupa u jednu korelaciju koja je po meni vrlo neprikladna. Generalno sam protiv onoga da se žanrovski određuje glazba, jer je to jako teško i kroz povijest umjetnosti kad pokušate gledati ta nekakva razdoblja. I teško je u principu zbog toga što danas živimo u vrijeme u kojemu postoje i nekakve vrste glazbe, ali subkulturalno smo otišli tako daleko da se više ne zna gdje je ko počeo, gdje je završio i gdje će otići. Dubrovčani su do dugo u noć uživali u slavonskoj večeri dobre glazbe i jela.